Pa rekao bih da svi koji pročitaju Lex AP će to prepoznati. To snažno zrači iz tog zakonskog teksta. O tome je danas govorio gospodin Damir Bajs i upravo mi idemo sa amandmanom koji će potpuno kastrirati tu namjeru. Ako naravno bude prihvaćena, sigurni smo da neće. Ne? Međutim, ono što smo isto tako sigurni je da nakon izbora, nakon pobjede na ovim izborima i promjene vlasti, taj Lex AP neće funkcionirati, neće postojati, kao što neće postojati, naravno, ni Turudić na mjestu na kojem je danas. Gospodine Čačić, hoćete li nakon izbora osvojite mandat ponovno s HDZ-om? Izvolite. Ukoliko osvojite mandat na izborima, hoćete li ponovno s HDZ-om u koaliciju? Iz kojeg ste vi? RTL televizija, Katarina. RTL, drago mi je. Pa mislim da sam na RTL-u jedno 3 do 5 puta to govorio, a u javnosti malo više puta. Ako je išta poznato u ovom mom skromnom 35-godišnjem djelovanju u politici je to da bez obzira u kojoj sam stranci bio, riječ koju dam uvijek držim. I kad velim da sa HDZ-om nećemo ni prije, ni za, ni poslije, iz jednostavnog razloga jer je HDZ u svoje živo blato uvukao Plenkovića koji je u jednom trenutku nudio i govorio, nudio promjenu HDZ-a i govorio o tome da treba spriječiti krajnju desnicu. Danas se vidi da to nije tako. Naravno da mi sa svojim mandatom ni na kakav način nećemo ni u kojoj formi podržavati ovakvu vladu. Dakle, čitaj HDZ. Hvala.